Dakle, riječ je o porodičnom gazdinstvu koje se bavi proizvodnjom domaćih proizvoda. Riječ je o staroj kamenoj kući i prvom tipu presi za cijeđenje maslina koje je star 400 godina i još uvijek radi. Imamo svoje maslinake, proizvodimo svoje extra virgin olive oil. U ponudu našu je uključena obilazak domaćinstva. Evo možete vidjeti gumno sa kojeg se pruža pogled na Bokokotorski zaliv. Degustacije domaćih proizvoda. Ono što je posebno interesantno za inostrane goste jeste da imaju mogućnost posjete domaćinstvu u kom jedna porodica na jedan tradicionalan način i u 21. vijeku još uvijek radi i živi, i oni jako cijene tu mogućnost da mi otvorimo vrata svog doma za njih.